sam se odvali, skroba na pećini, u Getsemani. Sve je svečano, više ne postimo, sada se gostimo, Krist je uskrsnuo. Dobri ljudi i oni zli, zajedno će šunku pojesti s Francuskom. Uskrs je došao, tiho na prstima, uskrs je došao, kao po jajima, neka danas ljudi svi budu sretni. Sretni. Budu sretni svi. Jer Jozo ne radi. A Ivan ne slavi. A šta se? I volimo vas. Kako misliš vas? Pa imamo jednog gledatelja. Kako vas? Sretan Uskrs, dragi gledatelji, od cijele ekipe Božanstvene komedije. Evo i mi smo danas u svečarskom raspoloženju. Slavimo i mi. Jozo ne radi. Ali mi smo se ipak okupili da zajedno s vama dodatno proslavimo ovaj veliki dan za sve nas kršćane. A doveli smo jednu zanimljivu, radosnu gošću. Sigurno će vam se svidjeti. To je sestra Dijana Lončarek. Neki je zovu Didi. I to je sestra, milosrdna sestra Svetoga križa. I ja ju pozdravljam ovdje u našem studiju. Sestro, dobro nam došla. Pa bolje me vas našla, te našla, sve vas našla. Pa sestro, vidim da na tom križu nema korpusa. Pa što se to dogodilo? Pa Isus je uskrsnuo. Reci ponovno. Pa Isus je uskrsnuo. Isus je uskrsnuo. Gdje Isus? Je uskrsnuo. Gdje Isus? Uskrsnuo je. To je to. U tvoje ime sad smo ovdje svi. O, da mi vjerujemo da si s nama ti. Bez tebe bili bismo bjedni praslabi. Za život nam snage daj. Glory, glory, aleluja. Glory, glory, aleluja. Glory, glory, aleluja. Za život nam snage daj. A dobro, ovo je spontano bilo, sestro. Nismo se ni upjevali, ali svaka čast. Evo zašto smo doveli sestru. Još jedan razlog, zato što sestra voli pjevati i jako dobro pjeva. Evo, moram... Pa hvala ti, hvala ti na komplimentu. I još nešto moram reći. Kad meni netko spomene riječ radost, meni često, evo, ti padneš na pamet. Stvarno? Koja je, sestro, tajna tvoje radosti? Kako to da tako zračiš? Da si uvijek tako radosna, vesela? Zračim zbog Černobila. Šalim se. Mislim, pa to vrijeme je bilo, kada je bilo ono Černobilo? 86. A ja sam 88. Taman su klice ostale. Tu je meni, tu ovoga. Ma vidi, meni često ljudi to kažu, ja to stvarno nisam svjesna. I onda kaže, odakle ti ta radost? Ja onda si mislim, radost je pronašla mene. Možda je u tome tajna. Nisam ja nju pronašla, da je to nešto što možeš posjedovati. To je nešto, ja vjerujem, što ili imaš ili nemaš, ali ja ipak vjerujem da je to jedan veliki dar. Za mene je to dar koji mi je dan još, možda i po naravi, ali onda još kasnije moram svakako spomenuti, bez ovog križa nema radosti. I zato mislim da je on temelj svega. Tako da ni Uskrs bez velikog tjedna ne bi imao smisla, tako ni radost. Ali ipak mora čovjek moći nekako steći tu radost. Inače, daj nam malo, reci nam kako doći do te radosti. To je dar. Kako doći, dobiti taj dar? Pa ja mislim... Jer svi bismo htjeli biti radosni. Znaš, ja mislim da to, mi svi u sebi to imamo. Ali toliko je tih natruha, toliko je tih... maski, toliko je tih nakupina koje treba odstraniti da bi čovjek zapravo živio onu istinsku radost koju već imamo u sebi. Ona je sigurno svakome dana, u srcu svako osjeti tu radost negdje. Samo ja se bojim da ju mi ugušimo sa svim tim različitim inačicama lažnih radosti.
lažnih. Evo, tvoje sestre imaju, mi smo na ti, mi smo već tako, mi smo stari ekipa, voditeljski par i tako. Ne, tvoje sestre imaju kuću u Cugovcu, tako? A nisu, to nisu moje sestre. To nisu tvoje sestre. To su sestre iz Fürstenheiligena. One su jedna njemačka kongregacija Svetoga Franje, zanimljivo, a moje sestre, mi isto imamo franjevačko pravilo, tako da isti duh, duh radosti isti je svakako. U svakom slučaju, često susrećeš stare ljude u tom staračkom domu. Pa je li nekad oni pričaju o svojim nekim mukama kroz život ili o stvarima koji su njima priječili pravu istinsku sreću? Dakle, evo, iz svog iskustva pa i iz njihovog iskustva, možeš li reći što to ljudima spriječava tu sreću, osim evo, tih nekih umjetnih radosti koje tražimo često? Pa znaš tak, ja kad slušam te stare, ja imam dojem da su se stvarno znali više radovati nego mi danas. To je prva stvar. I mislim da nam fali to dijeljenje života. I oni su usamljeni, samo njima zapravo treba netko kome će reći sve ono što su oni prošli, da se oni izreknu, da oni iznesu svoj život. I tu je već radost. I sad je radost u tome da ja mogu slušati njih i da oni govore. I to je, mislim, to je jedna eksplozija radosti onda bude. I mislim da fali toga danas, jer mi nemamo uopće pristup prema tim starijim osobama. Mi smo njih smjestili, recimo, u domove, jer je takva situacija. Ne može li, obitelji više nemaju niti mjesta, niti vremena za njih, nažalost, a oni su takva dragocjena riznica. I mislim da bi ono što bi trebalo raditi, da ih se ponovno negdje vrati ili da mi mlađi naraštaji od njih učimo i onda da to bude taj jedan suodnos. I onda i tu ima radosti. Ima toliko životne radosti u tim starcima da to stvarno hoćeš, nećeš, prenesu na tebe. Dakle, parti budu u staračkom moguće. Parti, pijama parti. Dakle, radost je dakle, u povezanosti ne samo između ljudi, nego između generacija. Jasno, ali nema radosti bez odnosa. Jel ja ti odnos, taj neki odnos. Mislim da to je ključna stvar. Dakle, imamo je u sebi, ali uvijek mora biti netko drugi prema kome je ona usmjerena i u biti onaj drugi izaziva tu radost. Jel? Naravno da sad mi koji smo posvećene osobe, ako mi ne nađemo tu radost u Bogu, ali koji nije apstraktan Bog, nego Bog koji je tu u ljudima, on nas sjedinjuje, znači to onda ima smisla. A to bi te sigurno netko pitao, kako možeš ti biti sretna, zatvorena si u samcu? Kužiš, ona, ni muža, ni decu, ni ničim. Zato sam i sretna. Šalim se, joj. Ali bila si spomenula da bez križa nema nama prave radosti. Pa nema. Meni je nekad dojam kao da mi znamo jako dobro tugovat i da korizmu, da nam nije problem živjeti korizmu, ali kad dođe Uskrs da se ne znamo baš radovati. Znaš, ono kad sam čula, mi smo ono kultura kukanja, to nam dobro ide, ha? Kuko, lele, mene, lele, sve. Ali evo, prije ove emisije netko me pitao da nabrojim 5 korizmenih pjesama, nisam imao problema. Ali da nabrojim 5 uskrsnih, radosnih pjesama, stao sam na trećoj. Da čujem. Ajde da vidim, ajde ti kreni. Pjevaj Hvale Magdaleno, Kriste u tvoje ime. Gospodin slavno uskrsnu, Isus doista, aleluja, aleluja. Aleluja. Aha. Znači ti nema, evo viš, ti nemaš problema sa radosti Uskrs. Ne možeš popiti koliko drugi očekuju. Pravdaš se da nisi dobro večerao. Brzo se napiješ pa padaš. Slavonska šljiva, ne padaš. Slavonska šljiva prirodan je izvor sorbitola koji pomaže u koordinaciji pokreta te regulira vaše prostote. Konzumirajte redovito slavonsku šljivu i jačajte svoju jetru. Za muškarce koji piju, slavonska šljiva, ne padaš. Potražite na Šanku od Slavonske šankovine ili u boljim garažama i podrumima. E-pe-pe! Koliko puta vam se dogodilo da ne znate koliko ste zdravo Marija izmolili? Koliko ste puta zadrijemali za vrijeme molitve? Molili se s klasičnom krunicom u vožnji pa ste doveli sebe i druge u opasnost? Tome je sada došao kraj, jer tu je digitalna krunica. Digitalna krunica, najnovije iznašaše vjerske tehnologije, stvoreno baš za vas da vam pomogne u molitvi. Ima automatski podešivač brzine, mogućnost molitve na svim svjetskim jezicima, uključujući arapski. Dobijete posebno svjetlo za svjetlosna otajstva, a vaša se baka može s prijateljicama umrežiti i moliti preko wirelessa. Pošto imam veliku glavu, nisam mogao staviti ovu klasičnu krunicu preko glave, pa su mi se rugali. Ali sad mi se više ne rugaj.
Prije sam znao zaspati za vrijeme molitve krunice, ali sad imam ovu digitalnu i ona ima alarm i onda me ona probudi čim zaspem, ako zaspem. To nije sve. Uz digitalnu krunicu dobijete i slušalice da možete moliti kada idete na džoging. Riješite se žuljeva na rukama i neka vam se na zimskom hodočašću prsti ne smrzavaju. Prije svake desetice ohrabrit će vas glas Čire Blaževića. Bravo, Šine, ti to možeš. Krunica za 21. stoljeće. Digitalna krunica. E-P-P! Dragi zete! Šta je, punice? Hoćete li doći večeras na večeru kod nas? Pričat ćemo o vašoj financijskoj situaciji i greškama koje radite u odgoju vaše djece. A, ne mogu, imam ovaj... Treba vam dobar izgovor. Imamo rješenje za vas. Ne treba vam izgovor, vama treba... Zet, pivo! Koja večera daje otkačim punice? Zet, pivo! Otupi na puničine pozive! Zet, pivo! 100% punica free! E, P, P! Doživljavate nasilje u obitelji? Partner vas vara? Osjećate hladnoću i udaljenost? Imamo rješenje za vas. Tepih pod koji možete gurnuti sve vaše probleme. Super tepih. Idealan da sakrije sve što vas brine, gnjavi, kinji ili zamara. Sve gurnite pod njega i ne razmišljajte više. Neka problemi nestanu. Tepih, pih. Pih, jesi ti problema, to je tepih. Ovo je najbolji mogući poklon koji sam mogla dobiti od ljubavice svoga muža. Gurnite sve pod naš tepih, pih. Nešti problema uz naš tepih. A vi časne u samostanima, kako se vi zabavljate, veselite, radujete, jel pjevate, jel imate nekad baš ono evo zabave? Pa znaš, rekreacija je sastavni dio našeg života. Rekreacija, već ti sama riječ govori. Znači da je jako važno, stavljamo naglasak na tom zajedništvu, na tom opuštanju, ali to su sad, znači, mi ti se zabavljamo neke igrice, igramo društvene, pjevamo, ali pjevamo onakve, znaš, kada ti imamo neku iz Hercegovine sestru, onda pjevamo Ponosna zemlja je moja Hercegovina. Onda iz Bosne, šta ćemo iz Bosne? Mila Majkoš, ne znam, ona je iz Bosne pjesmu. Bosno moja divna mila, lijepa gizdava. I onda dalmatinska. Falile se kaštelanke, da su lipše nek spličanke. Jer se hvale časno u samostanu kao da su lipše nek znači. Pa nema ti te taštine, nema ti to tamo. Ma kjeda, molim te to. Nema malo, ne, šlajer, svi imamo isti kroj, to. Crno je uvijek in. Pa da ne možete reći, vidiš šta je obukla. Kužiš, da, to nema. Nosim se bijela boja. To Dominikanke pjevaju. One su bijelom. Znači ima i Hercegovki časni. Ima nas stvarno. E vidiš što je čudo, koliko nas različiti mentaliteti, a mi ipak funkcioniramo, ha? To je zanimljivo. Znači da vi tako zapivate i svaka ove svjetovne svako pjesme, da se radujete, to je dobro. Pa naravno, zašto ne? Pa možda privuče koju djevojku ako i da uđe u samostan. Vidite, cure, i pjeva se u samostan. Jel plešete? Pa sad slabo. Samo kad metete malo. Znači, samo kad malo metemo, onda ti je to spontano pokret, znaš, kad meteš. Tebe su često mediji spominjali zato što pjevaš, imitiraš ove poznate pjevačice i tako. Pa evo, čuo sam jednu pjesmu prije emisije od Danijele, ali tvoj prepjev, pa evo, može vidim, jedan, da malo čujemo. To je znači Boži dar koji sam isto treba iskoristiti. Pa, ako je on meni dao talent, imam odgovornost za to, jel tako? Tako je. Pa ćemo. Imam 4 loše strane, moglo bi se reći da su mane. Molim, molim, paralelno, pomolim se 3 put dnevno. Ispričavam se, i refren. Moli sa mnom, takva sam i gotovo, moli sa mnom, još se niko nije otrovo. Ma moli, neće ga se mani, cijeli život trajati. Moli sa mnom, znaj, dobro ću ti stajati, daj moli. Molite s nama. Naj, raj, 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 raj.
zašto ne? Na zagorski, na dalmatinski, u jezicima, u hercegovački. To je Uskrs, to je radost. Tako, šta? Moli i budeš ovako radostan i zračiš. To je super. Mi smo imali još jednog gosta u emisiji. Porazgovarali smo sa velečasnim Bornom Puškarićem. Aha. Koji vodi tiskovni ured u Zagrebu. S njim smo malo razgovarali o važnosti tijela za kršćane. Mm. Pa evo, možemo sada poslušati malo taj njegov razgovor s njim, da vidimo što on kaže o tijelu, pa ćemo se vratiti ovdje u studiju. Može, jedva čekam. Idemo. Evo, dragi gledatelji, budući da smo u vremenu Uskrsa, jedna od najvažnijih tema sigurno tu je i uskrsnuće tijela. Pa smo stoga o tome odlučili porazgovarati sa pročelnikom tiskovnog ureda Zagrebačke nadbiskupije. To je velečasni Borna Puškarić. Borna, dobro nam došao u emisiju Božanstvenu komediju i hvala što si pristao biti naš gost. Hvala lijepo na pozivu. Dakle, sigurno da uskrsnuće tijela nije najvažnija stvar kad govorimo o Uskrsu, ali je jedna važna tema koju možemo otvoriti. I što zapravo uskrsnuće tijela znači za kršćanina i razumiju li to današnji kršćani? Ja se sjećam još iz vremena teologije na bogoslovi da je uskrsnuće tijela bilo ono pitanje u dogmatici koje kad smo studirali smo svi se pravili da nešto razumijemo kad su nam profesori o tome govorili i čitali. Zapravo uvijek ti ostaje negdje neko pitanje, neka nepoznanica o tome jer je uskrsnuće tijela spada jedno od onih tema našega vjerovanja koje doista zahtjeva baš vjerski pogled. Uskrsnuće tijela, što to znači? Tijelo po sebi je, tijelo je raspadljivo, tijelo propada. Tijelo, od trenutka kad smo rođeni, mi smo usmjereni prema smrti, jel tako, mi starimo. I sad u jednom trenutku događa se nešto što posve okreće tu logiku, ne? Odnosno ne nešto nego netko. To je Krist koji uskrsnućem tijelu zapravo ne produžuje život, nego tijelu zapravo daje posve jednu novu dimenziju, a to je dimenzija vječnosti. Dakle, kad mi govorimo o uskrsnuću tijela, zapravo ulazimo u činjenicu da je Krist svojim uskrsnućem svoga tijela, nas kršane obilježio za jedan, možemo tako reći, veselu sudbinu. A to da će naše tijelo, koje nas kroz život veže u slabost, uz propadanje, uz grešnost, uz smrt na koncu, da to tijelo snagom Kristovog uskrsnuća neće biti usmjereno na vječnu propast, nego će doći trenutak kada će to tijelo biti zajedno s Gospodinom, zajedno s Bogom u vječnosti. Bog je stvorio tijelo i neće dopustiti da njegovo stvorenje tijelo, koje je po kategorijama vremena i prostora ograničeno i propadljivo, da u konačnosti u uskrsnuću tijela će doživjeti sudbinu zajedništva s Bogom. Tako da mi u katoličkom vjerovanju vjerujemo u uskrsnuće tijela, to znači da će u konačnici vremena biti trenutak kada će se naše tijelo ponovno ujediniti, spojiti sa našom dušom, s nama. I mi ćemo biti jedna proslavljena stvarnost, proslavljena osobnost, proslavljena tjelesnost zajedno s Bogom. A naravno da je teško reći kako će to biti, to ipak. Pa, mi kaže možemo se na način Krista, ali tako? Naravno, način Krista, onako kako slično način Krista, jer Krist je jedini jedincet i njegovo uskrsnuće je neponovljivo, ali je ono koje omogućuje uskrsnuće tijela. Dakle, da nije bilo Krista i njegovog uskrsnuća, njegovog vazma, mi ne bismo uopće danas govorili o uskrsnuću tijela. Bilo bi nešto posve surudo pričati, jer kažem, to je nešto što nadilazi razum. Toj temi pristupamo baš snagom vjere u Kristovo uskrsnuće. A je li tijelo zlo? I grešna duša, dobra i... Kako bi tijelo moglo biti zlo kada ga je Bog stvorio? Bog je stvorio tijelo. Bog je stvorio tijelo kao dar nama i tijelo ne može biti zlo. To pače, postoji jedna hereza ili krivo vjere koje je smatralo, tvrdilo da je tijelo nešto grešno, nešto loše i da po tome se čovjek treba oslobađati tijela i treba prema tijelu imati neki negativni stav. Ne, tijelo nije loše, nije po sebi loše, zato što ga je Bog stvorio. Sve što Bog stvara je dobro. A kako razumijete ono pavlovsko, onda ispravno, znači tijelo i... Pa, treba razumjeti na način da prije svega čovjek nije niti samo tijelo, niti samo duša, niti samo memorija, niti samo emocije. Čovjek je osobnost. I ja razgovaram sad sa tobom, Marin, jel tako? I razgovaram s osobom, ne razgovaram sa tvojim tijelom. Ja tebe sad gledam kroz svoju tjelesnost, kroz svoje oči, kroz svoje osjetila, tako? Ali ja ne razgovaram sa tvojim tijelom, nego s tobom.
Dakle, mi smo zajedništvo i tijela i duše i našeg razuma i naših emocija, tako da u tom smislu treba reći da kao sve što čovjek jest, može biti usmjereno na dobro, može biti usmjereno na loše. Zašto tijelom činimo određene geste na misli? Što to točno znači? Pa, najjednostavniji odgovor na to pitanje je zato što mi molimo kao osobe, a tijelo je nerazdvojiv dio naše osobnosti. Dakle, jednostavno, kako ćemo drugačije moliti nego molit ćemo svojim tijelom. Zato dakle, nije baš bitno kako stoji, kako smo... Tako, kako to je odgovor zašto mi molimo tijelo. Molimo tijelo zato što smo mi tjelesna bića. I sad, u crkvi, u liturgiji imamo različite pozicije tijela. Ispravnije ih je nazivati molitvene stavove koji mogu biti od ne znam, klečanja, sjedenja, uspravnog stava gdje čovjek stoji i kroz liturgiju ima bogatstvo tih simbola. Meni je osobno najdraži način molitve, one koji kao svećenik u liturgiji imam najmanje, a to je klečanje, zato što tim stavom doista izražavamo onu najdublju poziciju pred Bogom, a to je klanje pred Bogom. I u liturgiji vjernici kleče dok je pretvorba, dok Krist postaje stvarno pristojan u Euharistiji, Krist koji je naš kralj, mi mu se u tom trenutku klanjamo. I sad, gdje mi drugdje klečimo u životu, ja ne znam, kroz dan, mislim, ne klečim nigdje. Možda su nekad bila neka vremena pa su ljudi klečali ispred, ne znam, kraljeva, ne znam koga. Ali u principu danas čovjek ne kleče nigdje, baš sa tom gestom klečanja, nego u crkvi za vrijeme Euharistije. A jesi li ikad nekome za tjelesno ozdravljenje preporučio evo molitvu kao lijek? Jesam. Dakle, nije samo da tijelo može ozdraviti nekakva tjelesna aktivnost, nego i molitva može utjecati na zdravlje tijela. Pa sigurno da može. Pa odite u bilo koje svetište pa vidite koliko ljudi je dobilo uslušanje i svojih tjelesnih bolesti, poteškoća, molitvom. Sigurno to ne znači da čovjek neće ići na liječenje, potražiti pomoć koju mu medicina može dati, ali ne znam, tvoja kćer dođe tebi sa porezanim prstom i odmah ćete reći, tato, daj molim te, učini mi nešto, pomogni mi, daj da mi prestane to krvarenje. Tako ja mislim, Bog je naš otac, ja ga mogu moliti sve, on će mi apsolutno sve, dakle, možemo ga moliti, trebamo ga moliti, na koncu on Isus nam je rekao da ga molim za sve. Zdravlje je jedna od tih stvari za koje mi možemo posve legitimno moliti, naravno, nek se vrši volja Božja. Svakako ću staviti i flaster, ali na neki način postoji poveznica sigurno duha i tijela. Pa sigurno. Ako sam ja nisam stručnjak u tome, ali čujem tu i tamo da danas sve više istraživanja pokazuju da jako puno bolesti tijela, fizičkih bolesti, jednostavno su vezane i uz čovjekovu psihu, uz čovjekovu nesreću, depresiju, nezadovoljstvo. I ako je netko u molitvi, što znači biti u molitvi? Znači biti u molitvi znači imati odnos s Bogom. Molitva nije neko, kao što nam je tamo Isus rekao, nije neko ponavljanje nekih praznih riječi, nego molitva je odnos Isusa, imati odnos s Bogom, koji je moj otac, koji mene ljubi. I ako sam ja svaki dan u molitvi, znači ja sam ja svaki dan u odnosu sa Otcem, sa mojim Otcem nebeskim, koji i onda sam u tom smislu ja zdrav. Čak ja mogu biti fizički bolestan, a mogu biti zdrav, jer sam u odnosu s Bogom. Dakle, u tom smislu molitva će me uvijek stavljati u zdravlje. Znači će me u zdravlje u smislu da će me staviti u poziciju osobe koja je u miru, u radosti, jer je sa svojim Otcem nebeskim. Koliko u biti radimo kao društvo na tome da mlade ljude odgojimo da se ispravno odnose prema tijelu, pa bili oni vjernici ili ne? Ja mislim da je to jako važna tema, ali tema koja treba ići u paketu sa svim drugim stvarima u odgoju mladih, odgoju djece. Ima jedna francuska novinarka, profesorica u Parizu koja baš je napisala ove godine jednu knjigu gdje iznosi svoj rad sa srednjoškolcima kojima predaje u Parizu, koji su velika većina njih nema više nikakve veze sa kršćanskom vjerom niti sa tradicijom, i ona vidi koliko su ti mladi zapravo već koliko su onesposobljeni da ulaze u odnose, upravo iz razloga što su po pitanju odnosa prema svome i tuđemu tijelu izgubili sve okvire, sve granice.
i zašto je potrebno imati jednu disciplinu, jedno dostojanstvo odnošenja prema vlastitome tijelu i zato što naše tijelo je tu kako bismo mi ušli u odnos sa osobom, a ne se zaustavili na površini. Ali ako mi ne znamo, a za odnos čovjek mora biti odgojen, mora biti upućen u tako nešto. Ako čovjek konstantno cijelo svoje djetinjstvo, samo cijelo svoje mladenaštvo, samo je rob ili odgojen je samo na gleda na strasti, na tjelesnost, na površnost, on nije sposoban učiti nešto dublje. Jednostavno, to je jezik s kojim on nikad nije progovorio. Dakle, to je jedna tema koja danas postaje aktualna, ne samo za kršćan, nego za cijelo društvo. Tim više, ja ovdje mislim da crkva ima ogromnu priliku evangelizacijsku, zato što je društvo po tom pitanju izgubilo kompas. I međuljudski odnosi se teško stvaraju jer ljudi ostaju na površini. Zašto ostaju na površini? Zato što su robovi požude i gledaju u drugoga tako da gledaju kako mi on može koristiti da se ja zadovoljim, da imam neku, da svoju tu požudu umirim. Ne? I onda ne odlaze u dubinu toga odnosa i zapravo tu odnosu osobu zapravo nisu nikad niti upoznali. Jer mi osobu poznajemo onda kada stvorimo neki dublji odnos s njom, nekad ostavimo na površini. Borna, hvala ti lijepa, lijepo si nam protumačio. Vidi se da si pročelnik tiskovnog ureda, lijepo ti to oblikuješ, riječi, rečenice i mislim da je bilo dosta jasno. Evo. Nadam se i vama, gledatelji, da je bilo jasno. Mi smo uživali u ovom razgovoru, a sad idemo malo odraditi par zgibova, sklekova i tako. Prvi. Ti si prvi. Evo, da. Idemo prvo, tamo ima slačiona jedna i... Šta misliš da će ovi dečki prihvatiti ovaj moj challenge? Dakle, bio je challenge da ako velečasni Borna uspije napraviti 10 zgibova, mm-hmm. da će se svi ispovjediti kod njega. Pa idemo vidjeti. Forca Borna! Dečki, može jedan challenge? Ma, može, šefe. Dakle, ako ja uspije napraviti 10 zgibova... Ispovjed. Mi se ispovjedite. Može. I bez toga mi se moramo ispovjediti. Ja kao nešto fizički napravim, onda vi malo duhovno. Aha, pa čistimo tijelo i duh onda, a? Da. Može. Ali sad ne znam, nisam skibove radio, ja mislim, dosta dugo, tako da... Nadam se nešto drugo, ćemo sklekove. Nećemo pitati koliko se niste dugo ispovjedili, ali dobro. Rađe ne. Rađe ne. Rađe ne. Možeš, evo, ja sam isti. Ispovjed nije pred kamerom. Dobro, da, to bi trebalo biti tajna. Da, pa to uvijek za svakoga ide. Moj, skinite sad. Marine, ti mi ovaj... Ako, znaš, posustarem malo... I naučem da ćete se znojiti. Treba pomoći. Motivacijski malo. 10 komada, znači. 10. Može. Idemo. Osam, još dva, ajmo. Ide, još jedan, ide. Božju volju. Evo ga, ide. Evo ga. Opa, to je to. Bravo. Svaka čast. Nisam ih radio. Vrlo. Ja bih rekao da nisi radio bar, evo, pardon, mogu ja ti, ne. Bar jedno tjedan dana, evo. A dobro, pošto svećenik vjerujem, ne lažiš. Bez prije, volio bi da ti mogu reći da hranim češće, ali ne. Dobro, to je to, ko će prvi? Dobro, nešto ste blizu. Ko je prvi, nešto? Evo samo da napravimo popis ovo. Ajde, možemo. Grijeha i to, ne. Možemo čak odmah tu. Da znamo. Čekaj, ali bez kamere, jel da? Na potok možemo, ne, oba. Baš, ja kažem, ja baš trebam ići i razmisliti se da odem u katedralu na ispovjedi i da odem jevo sad. Kaže, Bog vas je poslao meni i ja sam došao tu i Bog vas je poslao meni. Ništa. Svaki čas. Onda se vidimo u ispovjedi. Evo, odmah tu. To je. Evo, hvala ljudi. Na potoku ovo možemo. Evo, može. Ja tamo jedan po jedan sad i dobro. Evo, čuli smo velečasnog Bornu kako nam je pojasnio neke stvari vezane uz tijelo i važnost uskrsnuća tijela, ali i ti imaš poveznice s tijelom. Ti si završila 2 godine fizioterapije. Ja sam išla sam i u srednju za fizioterapeuta i paralelno studirala i kad sam teologiju i onda sam i fizioterapiju. I stvarno moram ti reći da recimo ta simbioza, ako tako mogu reći, tamo teologija, ovdje fizioterapija, znači ovdje samo filozofije, spekulacije neke, a ovdje konkretan, živi čovjek, prekrasan spoj. I baš mi je bilo onako, ja to kažem, komplementarno, ko ove boje, komplementarni kontrast. Duh i tijelo. Definitivno. A je li nekad kršćani malo zanemaruju ipak tu brigu? Čuj, znaš, ti isto kao teolog,
znaš da je onaj utjecaj platonizma i filozofije, racije, psiha, duh, tijelo. Jel? To je krenulo sa tom filozofijom, a Židovi nikad nisu odvajali tijelo od čovjeka kao cijelo. Kad je rekao čovjek, onda je on čovjek. Jel? Mislim da to je, da se ta kultura nekako uvukla u naš mentalitet, da mi razdvajamo tijelo od duha. A u biti, nije li logos, odnosno Ivanov proslov i riječ je tijelom postala. Tijelom je postala. I tu onda naglasak, ne sad onaj hedonizam, ali stvarno treba dati pažnju tom tijelu. To tijelo je u službi duha u konačnici. Jel? Tako da mislim da bi trebalo vratiti naglasak na jedan ispravan naglasak na tijelo i ispravan pogled na tijelo. I zato ti isto i stajališta fizioterapije masiraš, pomažeš ljudima. Kad je čovjek bolestan dođe, kaj sad njemu znači da je njemu nešto? Govorim njemu, treba konkretna pomoć, jel tako? I da imaš moždani udar, imaš, naravno da treba, oni spazmi, znaš ono, trebaš rehabilitaciju. Šta mu znači sad da ja ne znam šta kad treba konkretna pomoć? A kako se časne sestre brinu za tijelo? Ima li u samostanu pedikura, manikura? Wellness centar. Wellness centar. Vjerovao ili ne, nema još. Nema wellness centra. Ja ne znam sad kako je po drugim samostanima. Ono na crno, unutra. To je još jedna dobra poslovna ideja. Ali dobra ideja, znaš kako, ali imam jednu ideju, ali stvarno. Znači, moja ideja i san je da mi imamo tjedan dana duhovnih vježbi. To je normalno, svaka sestra kroz jednu godinu, jel, mora imati tjedan dana duhovnih vježbi gdje se ona duhovno, ajmo reći, rehabilitira, da napuni baterije za djelovanje daljnje. I moja ideja je da mi kad bi imali tih tjedan dana, da u to ide, znači duhovni nagovor, duhovni dio, ali da ima i taj dio gdje bi se one mogle opustiti, relaksirati. Znači, u to bi spadalo, jel, i bazeni. Časne, meni je jako drago da su napokon i časne otkrile važnost tijela i da ste se počeli tijelu posvećivati. Ja samo da dodam, evo ja sam danas obukao crno, kao i vi, u ime svih onih koji ne vjeruju, u ime svih onih koji ne slave današnji blagdan. Eto, i su osjećanja. Prema njima ja nosim crno. Ali ja mogao se s nama danas malo proslaviti. Ja slavim s vama, apsolutno, svojim prisustvom, ali... Znači, ima mnogo ljudi koji sada stvarno ne slave, ali dobro, eto. Ja sam ipak tolerantan prema vama. Ali pazi, on ima ti ateisti su meni zakon. Oni imaju takvu ipak jednu otvorenost, bez obzira na sve. Da, pogotovo naš. Ne vidi ovo, pazi, on je sa mnom, ti si zapravo crnom kao ja. Totalno sam s vama. I empatičan je prema svim onima koji ne slave. Vidiš, i sad je osmijeh razvukao, to je to. Ima nešto. To je to. Ima nešto u tome. Kad bi vjernici bili ovako dobri, pa to... Ja. Nego, mene zanima, pošto je Uskrs naš najveći blagdan, zašto Božić onda ima toliki naglasak i zašto za Božić daju pola litra onog crnog soka sa sodom, onog što ga ne smijem reklamirati, daju pola litra grad, sad za Uskrs ne daju. E, ja ti to ne znam. To moraš njih pitati. Ja ne radim tamo. Ne dobivate vi u samostan? Ne. Samo ono voda. Crno sa mihurićima. Da. Ono što nagri za jetru. Jetru, to i zube isto. Ništa, to. Ali dobro, ali je li veći naglasak na Božiću? Pa imam dojam da je. Nekad mi se čini da je. A Uskrs je zaista, mislim, temeljni naš negdje blagdan. Jer da nije bilo Kristovog uskrsnuća, šta ti sve ti pada u vodu? Naša vjera, sve. Ma, još imam pitanja par vezano uz sestre i njihovu radost. Dok metete, koju onu pjesmu pjevate? Naoružan samo metlom hodam ja kroz kat. Zvona zvone, subota je gdje da ribam sad. Moje ime nije važno jer je namjera to što čini razliku od pranja i ribanja. Moraš prvo pomesti da bi mogao oprati. I tako dalje. Hvala ti lijepa. Sad imamo jednu pauzu. Imamo obveze prema našim sponzorima, pa evo moramo pauzirati, dati im prostor. Treba ispoštivati. E-pe-pe! Koliko puta vam se dogodilo da ste sjeli na svoje naočale i tako uništili svoj vrijedan accessorize? Tome je sada došao kraj, jer tu je vodič kako ne sjesti na naočale. Ovaj praktičan vodič donosi osnovne upute i pravila kojih se trebate držati ako želite sačuvati čitavom svoju vrijednu investiciju. Kua,
Mislite na budućnost, naručite odmah ovaj vodič od 20 GB sitno pisanog teksta i jednom za svagda riješite sve svoje probleme. Aj. 我也不是很有兴趣对华文，所以在中学的时候，欧学月我真的只是个考。Predstavljamo najnoviju inovaciju u svijetu videoigara, Fašizam on Go. U suradnji s mediji.hr i starestrukture.com informatički su stručnjaci osmislili naočale, posebno dizajnerane da vam omoguće uočavanje fašista u našoj zemlji i to gotovo na svakom koraku. Igra vas tjera da izađete iz svojih domova na ulice i da u realnom okruženju doživite uzbuđenje povijesne potrage. Igra gdje virtualno dodiruje stvarno. Druži se sa svojim prijateljima, skupi svoje fašiste i osvoji vrijedne nagrade. I naravno, moraš skupiti sve, Fašizam on Go. Nazovite odmah i dobit ćete mogućnost biranja fašista po vašem izboru. Zbog velike potražnje i brojnih upita u pripremi je i igra Komunjara Go. Nešto duboko u vama nije u redu. Pogledajte u sebe i zapitajte se, kakav sam ja to čovjek? Ovako više ne možete živjeti. Treba vam generacijski kredit. Generacijski kredit ostavljate svojoj djeci i unucima da vas se sjećaju dugo nakon što vas ne bude. Pomozite im da se prije osamostale i postanu zreli ljudi. Zadužite se zato u našoj generacijskoj banci. Nudimo vam nestabilnu kamatnu stopu od 25% koju vežete uz bolivijski boliviano. Dokazat ćemo vam da su i vaša nerođena djeca kreditno sposobna. Zašto biste sami plaćali svoje dugove? Ne budite škrti i ne mislite samo na sebe. Ostavite nešto i svojim potomcima. Generacijski kredit, kredit koji zbližava generacije. Prvih nekoliko klijenata dobije na dar ovaj anatomski prosjački štap i zdjelicu koja se prenosi s koljena na koljeno. I evo nas nazad u studiju. Časna, imam pitanje još. Gdje časne provedu Uskrs? Idete li kod svojih doma možda? Ja, to mi je bolna točka, nemoj. Pa idemo, znaš, za uskrsni ponedjeljak. To se zove Emaus. Onda znamo otići kod negdje, jel, kod svojih. Ali vidi, kad sad spominješ moje... Uskršnji ručak. Nažalost, evo, moj otac je umro, on je već 18 godina u grobu, majka je nepokretna ostala, ima bolest mišića, već 4. godina uopće ne govori. I ako gleda Božanstvenu komediju, ja je sad mašem jer gledala u datu televiziju, mama Terezija, ljubim te. Naime, ali vidiš sad, ovdje je smisao Uskrsa i ovdje se događaju naše uskrsnuća. Znamo da bez velikog tjedna nema Uskrsa. Jel' tako? Nema smisla. Svjetlo nema smisla ako nema tame. I radost nema smisla ako nema onog drugog, onog teškog. I zato baš zbog tih situacija ja negdje sam u sebi, baš zbog tih teškoća ipak osjećam radost. Možda je čak i površna riječ reći osjećam, ali to je jedno unutarnje stanje koje je jednostavno prisutno. I tu smatram da je upravo i veličina i snaga križa koju mi nekad želimo zanemariti i kao to ne, nama se ne događaju loše stvari. Ali znam, sigurna sam da svako od vas ima tih iskustava, gubitka svojih najdražih, ali da unatoč tome postoji nada i nada u ponovni susret i zbog toga uskrsnuće ima smisla. Evo, to je ono što je mene nosi, vjerujem. Kad bi kršćani tako malo više razmišljali, možda bi više bio osmijeh na licu. Pa znaš, ali život je težak stvarno. Mislim, nema osobe koja nema nekih teškoća. I čini nam se najvećima, naravno. Svaka hiža svoga križa. Tako je, mi kažemo svaka hiža ima svoga križa, a onda neko kaže ja imam cijelu katedralu. to znaju. Jer to je to, to je ta kultura kukanja. Meni je najteže. I je, teško im je. Ali baš zbog takvih je došao Krist. I to onda mi zanemarujemo. Ja se čudim onda, stvarno se čudim da mi... Koji vjerujemo kao vjerujemo, a da ipak smo u očaju. I mi ipak baš znamo biti onako depresivni, malodušni. Mi ljudima ne dajemo nadu, a mi im trebamo davati nadu. Onda ima to smisla. Evo tako da pozivam sve kršćane, ljudi, probudite se. Ima smisla, život ima smisla. A ja pozivam Krista da ostane s nama i da se uštima Mirko. Definitivno. Može? Kad već spominjemo Emaus. Sestro, hvala. Evo mi ćemo s ovom pjesmom završiti. Kako smo i počeli, tako ćemo i završiti jednom pjesmom. Pa ovo je bilo divno. Stvarno, sestra nam je ukazala na neke važne stvari i pomogla da budemo još radosniji i sretniji. Hvala ti. Hvala ti, sestro. Ostani s nama. I ti, i Kriste, ti. Bez Krista ništa. Ostani s nama jer večer je. Ostani
gospodine. Dvojica braće išli su tužni, što Isus umrije. Kad dođe Isus, uskrsli k njima i tuga ih mine u tre. Ostani s nama jer večer je, ostani gospode. Ostani s nama jer mrači se, ostani gospodine. Poštovani i dragi gledatelji Laudato televizije, ovim putem želim vam od srca sretan i blagoslovljen Uskrs. Znam da vam je svaka božanstvena komedija nešto poput korizme. Ali bez korizme ne bi bilo radosti uskrsnuća. Zato i dalje gledajte božanstvenu komediju i sretan vam Uskrs! Cijeloj Hercegovini i ostatku Hrvatske, Jozo od srca želi sretan Uskrs. I evo, molim vas, nemojte mi samo slati one kružeće, poruke, mačiće, pačiće i takve stvari i po društvenim mrežama da me ne stavljate u nekakve grupe. Evo, ja vam sada ovim putem želim svima sretan Uskrs, svi koji me poznajete i vi koji me želite upoznati. Čestitam svima koji ne slave ovakav kršćanski Uskrs, nego onima koji slave istinski blagdan plodnosti, pobjedu sunca, ravnodnevnicu, prirodu i tako dalje, sve te ostale poganske običaje. U to ime ja i nosim crno, zbog onih svih koji su žrtve takvog kršćanskog Uskrsa. Sretan Uskrs i svim pravoslavcima koji slave ove godine na isti datum, a sretan i uskrsni ponedjeljak svima vama koji gledate reprizu emisije. Nitko kao ti ne može srce moje dotaknuti. Ne. Da cijelu vječnost tražim, neću naći nikog kao što si ti. Nitko kao ti. Nobody, nobody. Ne može srce moje dotaknuti. Da cijelu vječnost tražim, neću naći nikog kao što si ti. Ta predivna tvoja milost dotiče nas, tvoja ruka iscjeljuje. Dvori su tvoji moje sklonište, nitko kao ti nije. Nitko kao ti ne može srce moje dotaknuti. Neću naći nikog kao što si ti. Nikog neću naći. Nitko kao ti. Nitko kao ti, Ivane. Ne može srce moje dotaknuti. Da cijelu vječnost tražim. Neću naći nikog kao što si ti. Kao što si ti. Nikog neću naći ko mi toliko znači. Niti niko ko toliko zrači. Rastafarijana. Oh.